često se tvoj glas iznova pojavljuje u našim životima. Neki od nas su nostalgični, neki kažu da bez tebe više ništa nije isto. Neki bi željeli da si ovdje i da nas vodiš. Neki jednostavno ne mogu shvatiti da te više nema među nama. Poput majke, učinila si sve da hodamo sami, ali mi, kao dobra djeca, htjeli bismo da si opet ovdje. Željeli bismo čuti nove riječi pune mudrosti, sigurni da se ništa nije promijenilo. Ali sve se promijenilo. Doista sve se i mora promijeniti. To je zakon Boga kojega si nam darovala i koji sve čini novim. Bog nam je dao da preko tebe postanemo dionici toga novog života. A on je uvijek nov, jer u Bogu sve raste, mijenja se i preobražava. Pomozi nam odozgor da budemo jednostavni, da darujemo svoje srce Isusu. Neka ga on preobrazi kako si nam uvijek znala poželjeti, kako bismo imali srce od mesa.